lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza testiranih uzoraka na SARS-CoV-2 virus na području županije potvrđena 32 nova slučaja bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 199 slučajeva bolesti COVID-19. Ozdravile su 22 osobe, a na bolničkom se liječenju nalaze 33 osobe. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 6616 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 207 uzoraka sa sumnjom na SARS-CoV-2 virus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se strogo pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se spriječilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Prema izvješću policijske uprave Koprivničko-križevačke županije 10. travnja oko 9.45 sati u Đurđevcu u Kolodvorskoj ulici u proizvodnom pogonu tvrtke izbio je požar u kojem je izgorio pogon i strojevi. Radi se o postrojenju za proizvodnju briketa tvrtke Bauer Boeing, a kako ističu iz uprave tvrtke, nije ozlijeđen niti jedan zaposlenik, dok se materijalna šteta procjenjuje na oko 3.750.000 kuna. Požar su ugasili vatrogasci javne vatrogasne postrojbe Đurđevac i vatrogasci tvrtke, kojima se iz tvrtke zahvaljuju na trudu čime je spriječen nastanak eventualno daleko veće štete. Sam događaj, kako ističu iz uprave, neće značajnije poremetiti proizvodnju tvrtke Bauer Boeing Đurđevac, te kako ističu nastavlja se sa zacrtanim planovima proizvodnje, ali i investicija kako bi dodatno potvrdili da su jedan od najvažnijih proizvodnih subjekata drvne industrije u Hrvatskoj. Uzrok požara tek se istražuje, a danas 11. travnja u prijepodnevnim satima izvršene su očevidne radnje. Sukladno uputama i epidemiološkim preporukama stožera i Ministarstva znanosti i obrazovanja te odluci osnivača od 12. travnja 2021. godine u osnovnoj školi Đurđevac nastava će se održavati prema sljedećem rasporedu. Učenici razredne nastave od 1. do 4. razreda, nastava u školi sukladno rasporedu sati, početak u 7.45. Učenici predmetne nastave od 5. do 8. razreda, nastava na daljinu sukladno rasporedu sati, početak u 13.15. Odjeli za učenike s teškoćama u razvoju, nastava u školi sukladno rasporedu sati s početkom u 8 sati. Područne škole, nastava u školi sukladno rasporedu sati s početkom u 7.45. Produženi boravak održava se prema dosadašnjim preporukama i rasporedu sati, početak u 11 sati, mogućnost boravka djeteta je do 16.30. Za učenike putnike organiziran je prijevoz prema uobičajenom voznom redu. Školska kuhinja također radi prema uobičajenom rasporedu sukladno uputama ministarstva i stožera. Ova organizacija rada provodit će se do poboljšanja epidemiološke situacije, te ćemo vas o svim promjenama pravovremeno obavijestiti. U sklopu Erasmus Plus projekta Rainbow osnovne škole MOVE, kojem je glavna tema poticanje čitanja, u tjednu od 22. do 26.3.2021. održana je peta virtualna mobilnost u organizaciji partnera iz Finske. U ovoj mobilnosti nisu sudjelovali svi partneri projekta, obzirom da partneri iz Grčke, Njemačke i Poljske zbog epidemioloških razloga nastavu održavaju online i nisu bili u mogućnosti surađivati, stoga je peta mobilnost održana u suradnji partnera iz Španjolske, Finske i Hrvatske. Koordinatorica projekta je učiteljica Mirjana Kelemin. Ovaj projekt Erasmus Plus Rainbow počeo još 2018. godine sa našim partnerima iz pet zemalja, iz Španjolske, Njemačke, Poljske, Finske i Grčke. Mi smo do sada odradili 4 realne mobilnosti, ali zbog korone i zbog ovih COVID situacija prošle godine bili smo nažalost spriječeni da završimo projekt sa još 2 mobilnosti u Finskoj i u svibnju u Španjolsku. Zbog toga smo malo prolongirali ovaj projekt i zbog situacije koja se evo nije promijenila, morali smo promijeniti tijek projekta, pa smo onda odlučili se na virtualnu mobilnost. Virtualna mobilnost je zapravo jedan od prijedloga Agencije za mobilnost koja nam je također i dala ovaj projekt, odobrila projekt, i zbog toga smo onda morali jednostavno prihvatiti da završimo u potpunosti sve aktivnosti ovog projekta i da bismo mogli reći da je projekt uspješno završen. Ostalo nam je ta peta mobilnost u Finskoj.
koju smo odradili samo sa partnerima iz Španjolske i evo domaćini su bili Finska. Tako da smo u ovoj mobilnosti sudjelovali samo tri zemlje. Finska, Španjolska i Hrvatska. Moram priznati da su se naši partneri iz Finske uistinu jako dobro pripremili. Doduše, mi smo zapravo točno tjedan dana prije putovanja, prije godinu dana, saznali da nećemo otići na put, tako da je zapravo sve bilo spremno za to putovanje. I prezentacije, i svi radovi, i sve aktivnosti su bile odrađene, samo smo trebali otputovati tamo i to zapravo prezentirati, jel da? Ali, nažalost, to se nije dogodilo, tako da su oni sad sve te aktivnosti koje smo mi tamo trebali raditi, nama prikazali kroz video prezentacije ili realne prezentacije, čak smo imali jedan dan i Facebook Live, videokonferencije, tako da smo mogli na nekakav način virtualno zapravo sudjelovati u svemu tome. Rekla je koordinatorica projekta Mirjana Kelemin, a više o dojmovima s istog poslušajte danas u našem programu u emisiji Neki novi klinci, u kojoj će i učenici s nama podijeliti svoja iskustva. Emisiju poslušajte u 18 sati. Kultura. U prostorima gradske uprave krajem ovog tjedna predsjednik udruge Peski Art Đurđevac Franjo Mihočka i tajnik udruge Branko Cestar predali su likovne radove voditeljici projekta Kuća osmijeha Jadranki Švaco. Grad Đurđevac u partnerstvu sa udrugom udomitelja za djecu Osmijeh iz Đurđevca i Centrom za socijalnu skrb Đurđevac provodi projekt Kuća osmijeha kojem je cilj osigurati podršku za mlade bez odgovarajuće roditeljske skrbi koji navrše 18 godina i izlaze iz sustava udomiteljstva, a nedavno je u Kuću osmijeha uselio i prvi stanar. Udruga Peski Art Đurđevac u želji da uljepša početak novog razdoblja u životu stanara i početak rada Kuće osmijeha odlučila iz fundusa udruge darovati 4 likovna rada koji će krasiti novo uređene i opremljene prostore. Gradonačelnik Hrvoje Janči i voditeljica projekta Jadranka Švaco zahvalili su članovima udruge na velikodušnoj donaciji, istaknuvši kako će ova djela oplemeniti stambene prostore u kojima će mladi započeti jedan dio novog života. Prilikom predaje likovnih radova u ime udruge udomitelja za djecu Osmijeh zahvalila se i Dubravka Čordašev, istaknuvši pritom uspješnu dugogodišnju suradnju između ove dvije udruge. Ova donacija rezultat je dugogodišnjeg rada naših članova koji na ovaj način žele uljepšati nove prostore mladih stanara Kuće osmijeha, ali i nastavak dobre suradnje između grada Đurđevca i ove dvije udruge. Svim stanarima Kuće osmijeha želim ugodno stanovanje i uspješan put u daljnji život, rekao je predsjednik udruge Peski Art Đurđevac Franjo Mihočka. Iz rukometnog kluba Podravka Vegeta stigla je i reakcija na odluku upravnog odbora Hrvatskog rukometnog saveza gdje je 10 od 11 članova dalo glas za odgađanje natjecanja u prvoj Hrvatskoj rukometnoj ligi za žene. Između ostalog u priopćenju kluba stoji: rukometašice Podravka Vegete su u ovoj sezoni odigrale i pobijedile u 19 utakmica prve Hrvatske rukometne lige za žene te opisale dvije pobjede u derbiju vrha s Lokomotivom. Trenutno drže prvo mjesto na tablici i imaju 38 bodova, ali da bi se podigao zasluženi pehar potrebno je odigrati prvenstvo do kraja, a pitanje je hoće li to zbog donesene odluke biti moguće te u kojem sastavu će to odraditi rukometašice Podravka Vegete. Klubovi su ovu odluku doznali putem priopćenja na službenoj stranici Hrvatskog rukometnog saveza, što s obzirom na ozbiljnost odluke i posljedice koje će ona imati na hrvatski ženski rukomet nije najbolje prihvaćeno. Odluka je službenim kanalima ipak stigla 9. travnja 2021. godine, dan nakon što je donesena na upravnom odboru. Isto tako, bilo bi uistinu sportski i korektno u trenutku pripreme ovakvog plana, koji se održava na kompletni sustav funkcioniranja kluba, konzultirati ili obavijestiti odgovorne osobe u klubovima koje su mogle izaći s prijedlozima ili alternativnim rješenjima za navedene situacije. Treba spomenuti kako je ova odluka jednako tako neusklađena s mjerama i odlukama Nacionalnog stožera civilne zaštite koji natjecanje u kategorijama koje su obuhvaćene ovom odlukom ne zabranjuje. COVID-19 cijelu sezonu radi probleme u ekipama, no tek na kraju sezone odlučilo se reagirati, pa čudi činjenica da je ovakva odluka izašla sada, a ne na primjer u jesenskom dijelu prvenstva kada je epidemiološka slika bila puno složenija,
stoji u priopćenju kluba. Odigrano je 18. kolo treće Hrvatske nogometne lige u kojem je đurđevački Graničar gostovao u Križevcima kod ekipe nogometnog kluba Radnik. Utakmica je završila rezultatom 4-0 za domaćina, a donosimo i neke od ostalih rezultata 18. kola. Vartex Varaždin, Papuk Orahovica 2-2, Rudar Mursko Središće, Podravina Ludbreg 0-5, Mladost Ždralovi, Bjelovar 1-1, Virovitica, Polet Sveti Martin na Muri 1-1, Podrava Cvirje, nogometni klub Tehničar 0-1. Nogometni klub Kalinovac je u 15. kolu prve županijske nogometne lige ostvario svoju prvu pobjedu ove sezone. Kalinovčani su rezultatom 2-0 pobijedili NK Mladost Sigetec, a strijelci za ekipu iz Kalinovca bili su Josip Gusković za 1-0 u 13. minuti susreta i Ivan Hajdić za 2-0 u 69. minuti. Vrijeme. Za kraj, vrijeme danas i sutra. Vrijeme danas umjereno do pretežno oblačno, mjestimice kiša ili pljuskovi, osobito na sjevernom dijelu Jadrana te u Gorskome kotaru i Lici. Razmjerno vjetrovito uz umjereno lokalno i jak jugozapadni i južni vjetar, a na Jadranu umjereno do jako jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra u većini predjela djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku. Oblačno mjestimice s kišom ili pljuskovima bit će na sjevernom Jadranu i u gorju, a poslije podne i navečer i drugdje. Pukat će umjeren jugozapadni vjetar lokalno na udare i jak, a Jadranu umjereno do jako jugo, prema otvorenom moru na udare i olujno. Krajem dana u Podravini i Međimurju vjetar u okretanju na jak sjeverni i sjeveroistočni, najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 9, na Jadranu od 10 do 13, a najviša dnevna većinom između 15 i 20 Celzijevih stupnjeva. Đurđevac i njegova okolica u ovom trenutku uz oblačno, pretežno oblačno vrijeme mjere 16 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.